Gradska kasa Bjeljine ne puni se planiranom dinamikom i u odnosu na plan za prvi šest mjeseci ove godine siromašnija je za 4,3 miliona maraka. Deficit, međutim, nije spriječio gradonačelnika Miću Mićića da kupi novi Audi, vrijedan skoro 125.000 maraka, koji bi trebalo da bude isporučen narednih dana. Po staroj narodnoj, selo gori, a baba se češlja. Pod izgovorom krize smanjuje se i ukida pomoć najugroženijim kategorijama stanovništva, subvencije za stara lica i penzionere, ne plaćaju se doprinose za zaposlene opštinskim preduzećima, ali para ima za novu limuzinu. Ova vijest šokirala je majke djece s posebnim potrebama koje nisu dobile traženo povećanje pomoći za njegu bolesne djece. Zar je moguće da nima za 135 djece da se ima za auto koje košta ne znam koliko 125.000 maraka? Strašno. Ja vozim svoje bolesno dijete, vozim na biciklu, ali nema veze, nek se oni voze u Audima, nek ide na njihovu dušu. I gradski odbor SNSD-a smatra bahatim ponašanje gradonačelnika Mićića, koji je, podsjećaju, u maju prošle godine Audi zamijenio skupocjenim džipom plaćenim skoro 120.000 maraka. Odluku o kupovini novog automobila u vrijeme kada je Bjeljina maksimalno zadužena i ima problema s tekućom likvidnošću ocjenjuju skandalozno. Želim da pozovem gradonačelnika da upozove svoju odluku o kupovini skupocjenog automobila i da ta sredstva dodijelim ugroženim kategorijama. Mićić danas u starom automobilu, a kupovinu novog nije komentarisao. Sutra ću vam reći, imam pres. Nisam, ja to ni radio, vidjet ću dokle je u tom auto je plan bio. U gradskoj upravi posuđeno je da je u ovoj godini planirana nabavka auta za gradonačelnika još 5 vozila za potrebe gradskih odjeljenja. Za te namjene izdvojeno je 250.000 maraka. Tender je raspisan i formalno pravno nema nikakvih problema. Ako me pitate s ljudske strane da li je ispravno nabavljati auto u ovo vrijeme, te vrijednosti ja lično to ne bi uradio. Gradonačelnik bez komentara, kao i većina građana koja jedva sastavlja kraj s krajem. Bruk. On je kupio 12.000. To bi im bilo bolje. Malo je previše. To se kupuje od naših para. O nabavci skupocjenog automobila obavješteni su i udruženju Restart, koje je počelo s potpisivanje peticije za ograničavanje budžeta za nabavku automobila u vladi Srpske. Mićiću su preko društvenih mreža poručili da ukoliko ne povuče odluku o kupovini skupocjenog automobila, može očekivati protest ispred svoje kancelarije. Ako ne prihvate tu odluku, svi funkcioneri, bez obzira koji nivo vlasti predstavljali, idu protesti za sve. Da li će ti protesti biti u Banja Luci, u Bjeljini, vidjet ćemo gdje bude najveća podrška i gdje se najveći broj ljudi bude mogao okupiti. Samo predsjedništvo BiH u voznom parku ima 34 službena vozila na koja se godišnje troši oko 350.000 maraka, dok su posljednja dva kupljena automobila marke Audi koštala 400.000 maraka. Jedan od njih kupljen je prošle godine za srpskog člana predsjedništva Mladena Ivanića za basnoslovnih 200.000 maraka. Dok građani stežu kaiš, funkcioneri se rasipaju. Ima li kraja?